elementima pojavnog svijeta. Znači, pred smrt se događa nešto u vezi zemlje. Da, dakle ono što zovemo elementom zemlje, što je povezano dakle sa fizičkim obličjem, što je povezano dakle sa ovim osnovnim fizičkim sistemima, se polako počinje gasiti i to se često manifestira na način da umirući počinje osjećati da kao da tone u zemlju, kao da jednostavno više nema snage ustati se i često takvi ljudi imaju dakle, potrebu da ih neko podigne, da se stavljaju jastuci pod njih. Dakle, jednostavno počne imati jedan osjećaj da ih dakle, tijelo vuče prema dole, kao da su postali jako teški. I tibetanski majstori kažu da je to trenutak kada se taj element zemlje počinje polako povlačiti, a istovremeno na jednoj unutarnjoj razini se to manifestira u obliku dakle, različitih oblika vizije i fatamorgana koja se mogu dakle, takoj osobi pokazivati. Nakon toga slijedi dakle, gašenje i povlačenje prema unutra elementa vode. Dakle, osoba postaje jako žedna, dakle, voda je povezana sa tekućinama u tijelu. Dakle, jednostavno, dakle, osoba je žedna, dakle, njene tekućine presušuju. I to je trenutak kada se dakle, počinje dakle, element vode povlačiti prema unutra, a dakle, sad se i razina percepcije mijenja i opisno se kaže da osoba počinje vidjeti svijet oko sebe kao da je u magli, izmaglice. Nakon toga se gasi element vatre, dakle, koji je povezan sa toplinom u tijelu i ta toplina u tijelu je dakle nešto što se u tom trenutku gubi, tako da umirućoj osobi počinje biti jako hladno. I vanjski znak na razini percepcije je da osoba kao da vidi krijesnice pred crnim zidom, dakle počinje bljeskanje pred očima. I na posljedku, dakle, dolazi ta zadnja faza, dakle, prvog dijela tog barda drugoga, točno. Dakle, kada se počinje disanje gubiti na način da nam izdah postaje sve duži, a udah sve kraći, dok na kraju 3 puta jako udahnemo i izdahnemo i nakon toga dah napusti tijelo i u tom trenutku smo, dakle, prestali s disanjem i iako u tom trenutku izgleda kao da smo umrli po tibetanskom dakle, poznavanju tih procesa, se radi tek o vanjskoj smrti, dok predstoji takozvano unutarnje rastapanje elemenata. Evo još samo da kažem, kaže se da se u tom zadnjem trenutku zadnjeg daha pojavlja poput svjetlosti svijeće dakle, prizor pred očima. Sad jednom, dakle, kada je tijelo fizički se ugasilo, ono što se zapravo događa je da se ove esencije koje sam spomenuo da se u trenutku rođenja raspoređuju na vrh glave i na 4 cm ispod pupka, počinju, dakle, ponovo povlačiti prema srcu. Prvo se ta bijela esencija povlači prema srcu, nakon to, dakle, esencija oca, esencija majke isto tako putuje prema srcu i one se, dakle, na razini srca integriraju i u tom trenutku, zapravo dok traje taj proces, dakle, to je jedno od mjesta gdje se, recimo, tibetanski praktičari i jogi dakle, pripremaju cijeli život da taj trenutak iskoriste za, dakle, svjesno napuštanje tijela različitim meditacijskim tehnikama i jer se kaže da u tom trenutku ta veza, dakle, prijanjanje svijesti uz tijelo više nije tako jaka kao dok smo budni i živi na običajni način. I sad, dakle, ljudi koji su uvježbali svijest za života mogu početi, dakle, se na različite načine baviti tom sviješću. Nakon toga, kako se ta svijest rastapa, dakle, kako se te esencije rastapaju, u jednom trenutku se kaže da uđemo u jedno stanje svijesti koje je poput, dakle, neba koje je potpuno tamno, dakle, nema zvijezda, nema mjeseca, nema ničega. Dakle, sve se zatamni i u tom trenutku, dakle, to se zove stanje baš crnog zatamljenja i, dakle, neutrenirani ljudi zbog toga što se više s ničim, dakle, ne mogu povezati i uspostaviti odnos, kaže se da padnu kao jedan oblik nesvjestice, dok već u idućem trenutku trenirani ljudi, ako ostanu budni u toj noći svijesti, ako bi je tako mogli opisati,
mogu dočekati idući bardo, a to je bardo, dakle, tog blistavog sjaja kad se osnova naše svijesti, dakle, manifestira na jedan savršeno čisti način, dakle, kad se ta njena savršen čisti potencijal koji se opisuje terminom čisto svjetlo, dakle, manifestira, dakle, bez ikakvog ograničenja. I to je sad prilika, dakle, koje, dakle, se opisuje i kroz učenja tibetanske knjige mrtvih, odnosno, dakle, oslobođenja slušanjem, kao trenutak gdje izvježbani praktičari mogu postići prosvjetljenje. Zato se smrt opisuje kao prilika da se na laki način postigne prosvjetljenje, jer u tom trenutku svi ti neki naše mentalne navike, dakle, te negativni koncepti, negativni obrasci u umu koje imamo su zapravo na trenutak stali, dakle, ko računalo koje je zatiltalo, koje se, dakle, resetiralo, i u trenutku prije nego što se ponovo digne je naš um i naša percepcija slobodna od svih ograničenja. Ako u tom trenutku uspijemo, dakle, prepoznati to stanje, onda možemo u njemu ostati boraviti ponekad i jako dugo, i onda zapravo sve ono što slijedi više nije nikakav problem. Dakle, veliki tibetanski jogi, evo to je zanimljivo reći, kakvih ima i dan danas, i to priličan broj, koriste upravo taj trenutak da ostanu meditirati na to čisto svjetlo na razini vlastitog srca. I to Tibetanci testiraju ako oni izgledaju potpuno fizički mrtvi. Dakle, nema disanja, nema pulsa, nema ničega. Dakle, mažu im maslac na prediju oko srca, i dok je maslac topao, to znači da je svijest, iako srce ne kuca, i dalje tu. I što je zanimljivo, na tijelu se ne pojavljuju mrtvačke pjege i zglobovi ostaju elastični, dakle nema mrtvačke krtoče. I, dakle, ponekad ljudi u tom stanju mogu ostati danima, čak i tjednima. I to je zapravo fascinantno za vidjeti. Drugi bardo, dakle, završava sa svim ovim gašenjima i eventualno neki majstori, kao što smo vidjeli, mogu zadržati, i to se može i dokumentirati ili provjeriti pomoću otapanja putra na srcu. Treći bardo ima zanimljiv naziv, zove se bardo blistavog sjaja. Rečeno je da se često puta ne manifestira kod običnih ljudi. Što su to obični ljudi i što je taj blistavi sjaj, s obzirom da su već u prethodnom bardu umirući ljudi bili suočeni s tim izazovom da pogledaju u nešto izvan svih mentalnih koncepata, što naravno je nama nezamislivo, jer ne postoji u ljudskom umu išta što nije mentalni koncept, pa tako i to što bi se opisalo tamom, zapravo i nije tama, nego jednostavno kao nebo. Vidiš ga, a zapravo ga ne vidiš. No, treći bardo se zove bardo blistavog sjaja. Što se u njemu zbiva? Po vrijedi reći, bardo blistavog sjaja ili bardo dharmate, kako ga zovu na sanskrtu, je manifestacija, dakle, nečeg što zovemo priroda svijesti, koja zapravo je teško opisiva u običajnim terminima i često se opisuje da je poput neba. Dakle, to nebo nema zapravo nikakvih karakteristika koje bi mogli istaknuti, jer, dakle, nema ograničenja, nema uporišne točke, kroz koje bi se mogli uhvatiti. I stoga je biti u takvom stanju izuzetno teško, jer naša svijest uvijek funkcionira kroz uporišnu točku nekog objekta, dakle kroz neki međuodnos. I ljudi koji nisu utrenirani u tome, takvo stanje svijesti ne mogu percipirati, i zbog toga su oni poput u tom stanju nesvijesti izbjegavaju suočavanje sa takvim stanjem. Naša percepcija, dakle, ima naviku funkcionirati na određeni način. Ako se nismo u situaciji da to prepoznamo, onda će nam se jednostavno dogoditi, kao što se događa, da cijeli taj bardo prespavamo, mogli bi se tako i reći. Iako se zapravo u tom bardu događaju manifestacije koje su vrlo, vrlo interesantne, kada se pojavljuju, dakle, različita stanja koja se povezuju sa intenzivnim svjetlima, sa intenzivnim zvukovima, sa intenzivnim bojama koja se manifestiraju u vidu takozvanih meditacijskih božanstava, srditih ili mirnosnih, kako ih Tibetanci opisuju. Ali vrijedi reći da je tu zapravo nije riječ o nikakvim vanjskim bićima koje se pojavljuju, već o našim zapravo projekcijama
koji ako možemo prepoznati da je to poput odraza dakle, slike na platnu koje emitira naša vlastita svijest, onda se u tom trenutku ne identificiramo s njima. Ako smo se tijekom života uvježbavali u tome da se ne identificiramo sa sadržajima svoje svijesti, onda ćemo i u ovom trenutku kad to što se događa je toliko intenzivno moći napraviti istu stvar i to je dakle taj ulaz u stanje prosvjetljenja kada dakle, dolazimo u situaciju da svijest postane potpuno čista, bez ograničenja, slobodna percepcija je dakle lišena svih vidova bilo kakvih filtera i okvira. Drugim riječima, moguće da čovjek sa sobom odnese uvjerenja iz tog razloga, možda će netko u religijskom smislu vidjeti Allaha, neko Isusa, neko treće božanstvo,